Od posljednjih obilnih padavina koje su i ljudima i prirodi u Tuzlanskom kantonu nanijele velike štete, u Tuzlanskom naselju Talijani stanovnici su dobili samo dvije stvari. Proglašeno stanje, elementarne nepogode za mjesnu zajednicu u kojoj su smješteni i pažnju naše medijske kuće koja je izašla na teren. Kažu, prvi su to veći pomaci koje su ostvarili u dugogodišnjoj borbi koju vode na dva fronta. Na jednoj strani s prirodom koja je sve samo nepredvidiva i ignorantskim odnosom gradske vlasti koja ističu ne shvata ozbiljnost situacije u kojoj se oni nalaze. Prije 15 dana je poplava bila i odnijela je jedan dio mosta. A nije samo i poplava i prije toga. Mi smo dolazili nekoliko puta, sanirali taj most. Dakle, mi mještani odavde iz ovog naselja smo nekoliko puta sanirali most. Ovaj most treba popraviti. Evo vidimo danas došli su ljudi samo da izmijeni nekoliko daski i to nije rješenje. Zbog muke koju već godinama svakodnevno muči skoro 300 domaćinstava, a o kojoj je radio televizija Slon proteklih dana izvještavala, stanovnici Talijana odlučni su u svojoj namjeri. Želi da konačno započne sanacija njihove jedine putne veze sa gradom, kojem, iako to most ne pokazuje, i oni pripadaju. Ako ne dobijemo, izaći ćemo na cestu pa ćemo blokirati, morat ćemo, nužda će nas natjerati. Blokirat ćemo saobraćajnice sa oba dvije strane pa... Vidit ćemo šta ćemo napraviti. Mi moramo, jer na drugi nagone moramo to da radimo, ne možemo preći. Mještani Talijana koji su ove srijede bili spremni usporiti ili u potpunosti prekinuti saobraćaj na magistralnom putu Bijeljina-Tuzla, mnogo puta su do sada ukazivali na problem nesigurnog mosta. Kažu, pritiskali su i mjesnu zajednicu te polagali nade u resorne gradske službe. Međutim, posljednja kiša prelila je i onako odavno već punu čašu njihovih nakupljenih problema. Ovaj most je podnešen još 10 puta i zahtjev podnošen od strane građana naselja Talijani da se taj most renovira, da se uradi kako treba. Malo prije kamion došao Sarajka, dovukao je 3 fosne, neki normalno mještani nisu dozvolili da se to radi i u svakom slučaju oni su obećali da će sutra od 8 sati kompletan most raditi. Tek 3 grede koje su iza službe za komunalne poslove grada Tuzla danas poslali na adresu Talijana izazvali su revolt stanovnika ovog tuzlanskog naselja. U velikom broju okupljeni mještani novo krpljenje mosta nisu dozvolili, jer kako kažu ne žele kratkotrajno nego rješenje koje im se s prvom novom kišom neće raspasti pod nogama. Na sve ovo danas je reagovala i nadležna služba najavivši kako radovi u ovom dijelu grada samo što nisu počeli. Taj most u Talijanima će biti alternativni most kad se budu izvodili radovi na mostu u naselju Gore Jajić i Tanović. I u tom momentu smo mi planirali svakako izvođenje radova na zamjeni kompletne kolovozne konstrukcije mosta, a ne samo popravku poslije ovih posljednjih poplava. Služba je svakako planirala izvođenje radova na zamjeni dijela kolovozne konstrukcije mosta zbog izvođenja radova na mostu uzvodno 100 i nešto metara gore iznad treba da se počne raditi novi most kako bi se taj koristio kao alternativni. Ranije danas javnosti je stiglo i obavještenje iz službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzla. Njim se mještani Talijana pozivaju na saradnju, a ostali stanovnici Tuzle na razumijevanje budući da će rekonstrukcija spornog mosta početi već ovog četvrtka, tačno u 8 sati. Saobraćaj će tako u ovom naselju biti potpuno obustavljen, dok bi preko novog mosta stanovnici mogli prelaziti do kraja ovog mjeseca.